Želim da pojasnim razloge prekidanja zadnje sjednice vlade Federacije Bosne i Hercegovine od 8.2.2016. godine, kada sam prekinuo u momentu kada je trebalo biti razmatrano poništenje javnog natječaja od strane ministrice financija Milićević. Ponavljam, javnog natječaja za izbor direktora i zamjenika direktora Porezne uprave Federacije. Prema Zakonu o federalnim ministarstvima i drugim tijelima federalne uprave, Porezna uprava djeluje u sastavu Federalnog ministarstva financija tako da je ministrica po zahtjevu Agencije za državnu službu bila obavezna vladi predložiti rezultat konkursne procedure. Ovakav prijedlog iz Ministarstva financija nikad nije došao, nego je na naše zaprepaštenje kao dopuna dnevnog reda na samoj sjednici vlade Federacije došao potpuno suprotan prijedlog. Prijedlog je bio da se poništi konkursna procedura sa obrazloženjem da po okončanju konkursne procedure nisu ispunjeni uvjeti za izbor i imenovanje direktora i zamjenika direktora Porezne uprave Federacije Bosne i Hercegovine. To što se sada u javnosti špekulira da izbor direktora uslovljava tim da niti jedan kandidat nije zadovoljio uslove da bude zamjenik je apsurdno i pravno neutemeljeno. Također je netačno da je bio u pripremi prijedlog za ponovno imenovanje istih kandidata za vršioce dužnosti na period od 90 dana. Taj bjanko papir koji su dobili govori suprotno. Prijedlog za imenovanje je bio bez imena. Ministri su na samoj sjednici dobili prijedlog bez imena, u što se dakle možete uvjeriti. Odlučio sam da braneći javnost, zakonitost i transparentnost, dakle iz člana 10 poslovnika o radu, koji proizilazi iz Ustava, koji je zakon o vladi, spušten je dakle sve do člana 10 poslovnika, prekinuti sjednicu vlade Federacije i vi to na tim dokumentima koje ste dobili možete vidjeti da sam imao potpuno ne zakonsko pravo, nego zakonsko obavezu.